Lucia Zoe? Lo dobbiamo. I posebno pozdravljamo potpredsjednika vlade Borisa Miloševića i zamjenika šefa stožera za ovo područje i naravno sve one koji su danas ovdje i pomažu da se ova dva kontejnera koja su pretvorena u jedan urede kao prvi centar Srpskog narodnog vijeća na području Banije, na području Sisačko-moslavačke županije, u kojem će naši volonteri koji se bave humanitarnom aktivnošću ili koji se bave aktivnostima pomaganja ljudima na ovom području u različitim oblicima pomoći imati svoje sjedište, a tu će istovremeno imati svoje sjedište i parok Petrinjski, otac Saša Umičević. On će dobiti još jedan kontejner ovdje sa strane, tako da naše aktivnosti koje se inače odvijaju zajedno će tako dobiti jedno mjesto kojega će se sve aktivnosti koordinirati za ovaj istočni dio županije, a sljedeći tjedan ćemo sličan centar samo ne u kontejnerima, nego u kuću otvoriti u Žijenu. Trebate se posebno zahvaljivati što vas primam. Ja mislim da je na neki način abeceda civiliziranog života i kulture i sve ono što smo zajednički poživjeli, da se ne treba vraćati nazad i da sve ono što je pred nama i što nas na kraju spaja, a to su ljudske tragedije, tragedije koje nas povezuju, a to je upravo ova katastrofa. I u toj katastrofi jedni drugima moramo pružiti ruku i zato se zahvaljujem svakom dobrom čovjeku bez razlike, na sve razlike koje možda ponekad postoje nekada i u nekim glavama. Ja sam gradonačelnik koji želim dati jasnu poruku da sam bio taj i ostaću uvijek taj koji sam gradio one odnose koji su bili međuljudski odnosi devastirani. Sada moramo graditi one objekte koje je pogodila ova katastrofa i to je ono što je pred nama.